Zdravo djeco! U današnjoj epizodi učit ćemo 4 vrste životinja. Šumske, tropske, polarne i morske. Jeste li spremni za veliku avanturu kroz svijet životinja? Idemo! Šumske životinje. Zec. Zec ima velike uši kojima može čuti vrlo tihe zvukove. Može trčati jako brzo i skakati vrlo daleko. Voli jesti travu, djetelinu i povrće. Lisica. Lisica je vrlo pametna i snalažljiva životinja. Ima prekrasan pahuljasti rep koji joj pomaže održavati ravnotežu. Može vrlo tiho hodati kroz šumu. Jelen. Jelen živi u šumi i poznat je po svojim velikim rogovima. Vrlo je brz i može brzo pobjeći od opasnosti. Zanimljivo je da jelenima svake godine izrastu novi rogovi. Puž. Puž uvijek nosi svoju kućicu na leđima. Kreće se polako, ali nikada ne zaboravi svoj dom jer ga nosi sa sobom. Voli vlažna mjesta. Najčešće ga možemo vidjeti nakon kiše. Kornjača. Kornjača nosi čvrst oklop koji je štiti. Neke kornjače mogu živjeti više od 100 godina. Vrlo je strpljiva i mirna. Njezin oklop je njezin dom i zaštita. Vjeverica. Vjeverica je mala, brza i vrlo spretna životinja. Voli skakati s grane na granu i penjati se po drveću. Tijekom jeseni skuplja orahe i žireve te ih skriva za zid. Njezin veliki pahuljasti rep pomaže joj održavati ravnotežu dok skače. Djeca je često mogu vidjeti kako brzo trčkara po parkovima i po šumama. Patka. Patka voli plivati u vodi. Često se može vidjeti s malim pačićima. Patka ima posebna stopala koja joj pomažu plivati. Njezino perje ostaje suho čak i kada pliva u vodi. Sova. Sova živi u šupljem drvetu. Može okrenuti glavu gotovo skroz u krug. Sova vidi odlično u mraku, može letjeti vrlo tiho, pa je druge životinje često ne čuju. Medvjed je jedan od najvećih stanovnika šume. Voli med, bobice i ribu. Tijekom zime dugo spava u svom brlogu. Odlično njuši, hranu može namirisati iz velike udaljenosti. Jež. Jež je najaktivniji noću. Voli istraživati vrtove i šume. On ima 1000 malih podji koje ga štite. Kada se uplaši, sklupča se u malu kuglu. Bravo djeco, sada ćemo ponoviti što smo naučili o šumskim životinjama.
Koja životinja ima bodje? Jež, lisica ili zec? Jež, bravo! Koja životinja je vrlo brza i voli skakati? Medvjed, zec ili sova? Točan odgovor je zec, bravo! Koja životinja nosi svoju kućicu na leđima? Puž, patka ili jelen? Puž, tako je. Koja životinja vidi odlično u mraku? Sova, lisica ili jelen? Sova, bravo djeco. Bravo, bravo, bravo. A sada ćemo upoznati tropske životinje. To su životinje koje žive u toplim krajevima, džunglama i savanama. Neke su velike, neke brze, a neke imaju neobične osobine. Krenimo u avanturu. Slon. Slon je najveća kopnena životinja na svijetu. S urlom pije vodu, uzima hranu i pozdravlja prijatelje. Slonovi imaju izvrsno pamćenje. Ima velike uši koje mu pomažu da se hladi tijekom vrućih dana. Deva. Deva je poznata po svojim grbama na leđima. Može dugo izdržati bez vode, zbog čega je savršeno prilagođena životu u toplim krajevima. Deva može nositi teške terete na velikim udaljenostima. Tigar. Tigar je najveća divlja mačka na svijetu. Njegove pruge su jedinstvene i nijedan tigar nema isti uzorak. Tigar je snažan lovac i voli plivati. Lav. Lav se često naziva kraljem životinja. Njegova glasna rika može se čuti kilometrima daleko. Lavovi žive u skupinama koje se zovu čopuri. Većinu dana odmaraju, a najaktivniji su kada traže hranu. Panda. Panda je jedna od najomiljenijih životinja na svijetu. Najviše voli jesti bambus i može provesti mnogo sati jedući. Kada nije gladna, često se odmara ili spava. Njam, njam. Njam, njam, panda. Klokan. Klokan je poznata životinja koja živi u Australiji. Ima snažne i stražnje noge i može skakati vrlo daleko i vrlo brzo. Najviše voli jesti travu, lišće i razne biljke. Veći dio dana provodi tražeći hranu i odmarajući se. Mama klokan nosi svoje mladunče u posebnoj vreći na trbuhu koja se zove tobolec. Tamo je mladunče sigurno dok ne nareste. Klokan koristi svoj snažni rep za održavanje ravnoteže dok skače. Njegovi skokovi mogu biti dugi više metara. Majmun. Majmun je razigran, znatiželjan i vrlo pametan. Voli se ljuljati po granama i igrati s drugim majmunima. Neki majmuni koriste jednostavne alate kako bi došli do hrane. Najčešće jede voće, banane, orahe, sjemenke, lišće i cvijeće. Majmuni koriste svoj rep za održavanje ravnoteže, a neke vrste mogu njime čak i visjeti s grana.
Majmuni žive u skupinama i brinu jedni o drugima. Zajedno traže hranu, igraju se i štite svoje mladunce. Žirafa. Žirafa ima najduži vrat među svim životinjama. Zahvaljujući njemu može dohvatiti lišće na visokim stablima. Najviše voli jesti lišće, grančice i pupoljke drveća. Posebno voli lišće akacije. Žirafe mogu trčati vrlo brzo i doseći brzinu veću od 50 km/h. Žirafin jezik može biti dug i do 50 cm, te je tamno plave ili ljubičaste boje. Zebra. Zebra ima crno-bijele pruge po cijelom tijelu. Nijedna zebra nema potpuno isti uzorak pruga. Žive u skupinama i zajedno se štite od opasnosti. Nilski konj. Nilski konj većinu dana provodi u vodi kako bi ostao hladan. Iako izgleda sporo i tromo, može vrlo brzo trčati. Ima vrlo velika usta i snažne zube. Krokodil. Krokodil je veliki gmas koji živi uz rijeke i jezera. Većinu vremena mirno leži u vodi i čeka plijen. Ima vrlo snažne čeljusti i oštre zube. Papiga. Papiga ima prekrasno šareno perje. Vrlo je inteligentna i neke vrste mogu naučiti ponavljati riječi koje čuju. Papige često žive u velikim skupinama. Koala. Koala je slatka životinja koja živi u Australiji. Većinu vremena provodi na drveću eukaliptusa. Najviše voli jesti lišće eukaliptusa i svaki dan može pojesti mnogo lišća. Koale puno spavaju i mogu spavati čak 18 do 20 sati dnevno. Kada su budne, polako se penju po drveću i traže hranu. Iako mnogi misle da je medvjed, koala nije medvjed, ona je tobolčar, baš kao i klokan, a svoje mladunče nosi u tobolcu. A sada jedan kviz o tropskim životinjama. Koja životinja ima najduži vrat? Zebra, žirafa ili panda? Žirafa. Točan odgovor je žirafa. Koja životinja koristi surlu? Slon, lav ili tigar? Slon. Točan odgovor je slon. Koja životinja najviše voli jesti bambus? Panda, majmun ili papiga? Točan odgovor je panda. Bravo, djeco. Bravo, djeco. Naučili smo mnogo o tropskim životinjama. Idemo u nove avanture. Polarne životinje. Sada putujemo na vrlo hladna mjesta puna snijega i leda. Tamo žive posebne životinje koje se ne boje hladnoće. Danas ćemo upoznati polarnog medvjeda, pingvina i tuljana. Jeste li spremni za ledenu avanturu? Da. Polarni medvjed. Polarni medvjed živi na snijegu i ledu. Ima gusto bijelo krzno koje ga grije tijekom hladnih dana. Odličan je plivač i voli loviti ribu. Polarni medvjed je najveći kopneni mesojed na svijetu. Njegovo gusto bijelo krzno i debeli sloj masnoće štite ga od hladnoće. Ispod bijelog krzna skriva se crna koža koja mu pomaže upijati toplinu sunca.
Pingvin. Pingvin je posebna ptica koja ne može letjeti, ali zato izvrsno pliva. Koristi svoja krila poput peraja dok pliva kroz vodu. Pingvini žive u velikim skupinama i brinu jedni o drugima. Zanimljivosti. Neki pingvini klize po ledu na trbuhu kako bi se brže kretali. A ti? Možeš li ti hodati kao pingvin? Tuljan. Tuljan provodi puno vremena u hladnom moru. Vrlo je dobar plivač i može dugo roniti ispod vode. Kada se umori, odmara se na ledu. Tuljan ima glatko tijelo koje mu pomaže brzo plivati. Voli se igrati u vodi i loviti ribu. Ui! A vi, draga djeco, volite li vi plivati u vodi? Plivanje je jako zabavno. Tuljani mogu dugo zadržati dah dok rone ispod površine mora. Husky. Husky je pas koji voli snijeg i hladno vrijeme. Ima gustu krznu koji ga grije čak i tijekom vrlo hladnih zima. Vrlo je snažan i nekada je pomagao ljudima vući saonice kroz snijeg. Husky su prijateljski, razigrani i puni energije. Husky može imati plave oči, smeđe oči ili čak jednu plavu, a drugo smeđe oko. A sada je na redu kratki kviz. Koja životinja ima bijelo krzno? Pingvin, polarni medvjed ili tuljan? Polarni medvjed, bravo! Koja životinja ne leti, ali odlično pliva? Pingvin, tuljan ili medvjed? Točan odgovor je pingvin, bravo djeco! Bravo djeco! Naučili smo mnogo o polarnim životinjama. Idemo vidjeti što nas to sada čeka. Morske životinje. Sada ćemo zaroniti duboko u more, upoznati životinje koje žive u oceanima i morima. Jeste li spremni za morsku avanturu? Da? Bravo, idemo! Dupin. Dupin je jedna od najpametnijih životinja na svijetu. Voli se igrati, skakati iznad valova i plivati sa svojim prijateljima. Dupini žive u skupinama i međusobno razgovaraju posebnim zvukovima. Zanimljivost. Dupini spavaju s jednim otvorenim okom kako bi ostali sigurni. Morski pas. Morski pas je vrlo brz plivač. U moru postoji mnogo različitih vrsta morskih pasa. Ima nekoliko redova oštrih zuba. Zanimljivost. Kada morskom psu ispadne zub, nareste mu novi. Hobotnica. Hobotnica ima 8 krakova. Vrlo je pametna i može rješavati jednostavne zadatke. Hobotnica može promijeniti boju tijela kako bi se sakrila. Morska kornjača. Morska kornjača veći dio života provodi u moru. Odličan je plivač i može putovati vrlo daleko. Ima snažne peraje koje joj pomažu da pliva kroz velike oceane. Zanimljivost. Neke morske kornjače mogu živjeti više od 80 godina.
Rak živi uz obalu, među stijenama ili na morskom dnu. Ima tvrdi oklop koji ga štiti od opasnosti. Njegova snažna klješta služe za obranu, hvatanje hrane i kopanje po pijesku. Zanimljivost. Rak hoda po strance i može vrlo brzo pobjeći kada se uplaši. Morska zvijezda. Morska zvijezda živi na morskom dnu među pijeskom i stijenama. Polako se kreće pomoću malih nožica koje se nalaze ispod njezinih krakova. Zanimljivost. Ako izgubi jedan krak, često joj može izrasti novi. Kit je najveća životinja na svijetu. Neki kitovi mogu biti dugi kao nekoliko autobusa. Iako živi u vodi, mora izlaziti na površinu kako bi udahnio zrak. Zanimljivost. Srce plavog kita veliko je poput malog automobila. Riba. Ribe žive u morima, oceanima, rijekama i jezerima. Dolaze u svim bojama i veličinama. Neke ribe žive same, a neke u velikim skupinama koje se zovu jat. Zanimljivost. Ribe nemaju kapke pa spavaju otvorenih očiju. A sada je na redu kratki kviz o morskim životinjama. Koja životinja ima 8 krakova? Rak, hobotnica ili dupin? Hobotnica, bravo djeco. Točan odgovor je hobotnica. Koja je najveća životinja na svijetu? Kit, morski pas ili kornjača? Kit, bravo djeco. Točan odgovor je kit. Koja životinja može ponovno izrasti izgubljeni krak? Riba, rak ili morska zvijezda? Tako je. Točan odgovor je morska zvijezda. Bravo djeco. Bravo djeco. Sada znate mnogo zanimljivosti o morskim životinjama. A sada nam recite, koja je vaša najdraža morska životinja? Dupin, hobotnica, morski pas, morska kornjača ili kit? Bravo djeco, puno ste naučili i bili pravi mali istraživači. Vidimo se u sljedećoj avanturi. Ne zaboravite se pretplatiti za mnogo zabavnog sadržaja. Vidimo se. Pa pa, pa pa.